Zahvaljujem. Budući da dolazim iz porodice koja je sama već nekoliko generacija ima na relaciji domovina dijaspora i da sam jedan od onih koji odoljeva odlazak i vjerujem da ću odoliti tome, uvjeren sam u to, želim da nastavim tamo gdje su moji preci stali, pogotovo otac Samidže koji su se vratili, ginuli za ovu domovinu, jer mi smo bez domovine niko i ništa, a opet s druge strane razumijevamo i one koje je život odveo, koji su prisiljeni iz ovih ili onih razloga i na nama je da napravimo vezu između domovine i dijaspore, jer buduće generacije mogu biti od velike koristi kao naučnici, umjetnici, tehničari, inženjeri, ljudi koji će promovirati i lobirati za Bosnu, ljudi koji će biti investitori u Bosni itd. Naredni diskutant je uvaženi Hafiz Adnan Mrkonjić, pa ga molim da nam se obrati. Alhamdulillahi, Rabbil Alamin, wa sali wa salimu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Postima me čast da sam danas u vašem društvu, na ovom mjestu. Većinu vas ne poznajem, ali drago mi je što smo se okupili ovdje zbog razloga zbog kojeg smo se okupili. Ja želim samo reći nekoliko teza koje su možda pojedincima među vama nepoznanica, jer dolazimo iz različitih slojeva društva, različitih pogleda u mnogim stvarima, u ovom svijetu. Ono što nas sve zajedno spaja jeste naša domovina, naša Bosna. I mislim da niko iz bilo kojeg sloja Bošnjaka ne mrzi ovu zemlju. I mislim da je većina nas, ako ne svi mi, patriotski nastrojena prema ovoj zemlji. Mi smo svjedoci kampanje u zadnje vrijeme, u zadnje desetljeće, kroz koju se pokušava nametnuti teza da su vjernici problem ove zemlje. Da su oni prijetnja ovoj zemlji. Nažalost, neki političari i predstavnici naši su nasjeli na ovu tezu i plasiraju je i rade protiv određenog sloja svog naroda. Nikada u istoriji Bosne vjernik nije bio problem za Bosnu. Ja to ne znam. To nisam nigdje u knjigama našao, niti pročitao. Svaki vjernik je uvijek, kao i svi drugi, branio ovu svoju domovinu. Ništa manje, ništa više. Zato je vrlo bitno to podvući. Također je bitno da se podsjetimo da na ovim prostorima genocidi koji su se dogodili prvenstveno zbog vjere. I to ne treba nikada zaboraviti. To nam treba biti na umu. U 120. ajetu sure Bekare Allah kaže: "Volen tarda anke jehudu volen nasara hatta tetebi'a milletehum." Ni židovi, ni kršćani neće biti zadovoljni tobom dok ne bude slijedio njihovu vjeru. Mi smo prošli, da kažem, kroz težak period komunizma. Naš narod je prošao kroz težak period. I mnogo se toga promijenilo. I mnogi ljudi su napustili principe svojih predaka i vjeru svojih predaka, ali i pored toga to nije bilo dovoljno. Dobro se sjećam, kao dječak sa 13 godina na početku rata u Bosni i Hercegovini, kad se moj otac čudio zašto nas naše komšije bombarduju. Ja sam od Doboja rodom inače, pa nas samo Bosna dijeli. Pa se babo čudi što ga Jovan iz Jovanove kuće neko puca. Ja dolazim iz porodice koja sa vjerom nema ništa. Možda to malo čudno izgleda. U svojoj porodici nemam vjernika. Praktičara, govorim, vjernika. I ja sam izuzetak u toj porodici. Zato kažem da iz takve porodice, kao što su mnoge druge porodice u Bosni i Hercegovini bile, nije bilo dovoljno to njihovo stanje, da kažem, jer su i dalje bili okarakterisani kao Turci, kao muslimani i bili su, to je bio dovoljan razlog da se nad njima počini jedan genocid. Zato je bitno da se
vjernici uključe u bilo koju inicijativu koja radi za dobrobit zemlji. Jer svaki vjernik je prijatelj svoje zemlji. Naš poslanik alejhi selam kaže: ko bude ubijen braneći svoj metak, on je šehid. Ko bude ubijen braneći svoju čast, on je šehid. I mi nikada kao vjernici nećemo dopustiti da neko nas odavde otjera, napadne, da se ne branimo, da mi napustimo svoju domovinu, da odemo. To je suprotno propisima vjere koju mi prakticiramo. Svakom vjerniku je čast da bude dio inicijative koja radi na dobrobiti njegove zemlje. Na kraju, kao vjernik smatram da vjerska svijest je bitan faktor u osvješćavanju našeg naroda kada govorimo i o patriotizmu. Mi imamo velik broj inicijativa, imamo velik broj pokreta, trebaju nam konkretni postupci na terenu, konkretni projekti na terenu, treba raditi sa narodom. Ja sam čovjek koji dolazi sa terena, svaki dan sam na terenu u raznim gradovima Bosne i Hercegovine, razgovaram sa ljudima, družim se sa ljudima, imam određeno iskustvo po tom pitanju, zato kažem, ljudima trebaju konkretni projekti, ljudi su se zasjetili riječi. To je činjenica. Mi znamo kako je stanje kada je naša politika u pitanju i mislim da se tu ne razilazimo. Niko nije zadovoljan, jer naši političari nemaju principa. Sve je na prodaju. Sve. Od države, od vjere, sve je na prodaju. I sve ima svoju cijenu. Zato smo i danas ovdje, da podignemo svoj glas protiv takvog postupanja, protiv trgovine stvarima s kojim se ne smije trgovati. Ali da bi poveli svoj narod, moramo im ponuditi konkretna rješenja i biti njihovi doista lideri i vodiči kojima će biti interes ova zemlja i ovaj narod, neprivatni interesi, kao što je slučaj sa velikim brojem ljudi koji se uključe u neke društvene aktivnosti. Ne bi više duljio. Još jednom hvala što ste mi dali priliku i pozvali me na vaš skup. Salam alejkum.